Dobar dan. Danas ćemo u trokutu upoznati što je to težište i ortocentar trokuta. Za početak se prisjetimo što je srednica trokuta. To je dužina koja spaja polovišta dviju stranica trokuta. I pogledajmo jedno jako lijepo svojstvo koje ona zadovoljava. Poučak o srednici trokuta kaže: srednica trokuta paralelna je sa stranicom trokuta i dvostruko kraća od nje. Dakle, ovdje se kriju čak dva svojstva koje srednica ima, a to je da je paralelna sa stranicom i da je dvostruko kraća od nje. Idemo to i dokazati, naravno. Dokaz počinjemo tako da dužinu P2-P1 produljimo preko točke P1 za još jednu njenu duljinu. I promatramo četverokut, ovaj crveni BDC-P2. Što mi sad za taj četverokut znamo? Vidimo da je točkica P1 sjecište dijagonala, ali ne samo da je sjecište, nego je i polovište tih dijagonala. Kako to možemo znati? Pa jasno je da je P1 polovište dužine P2D, jer je tako točkica D i nastala, a P1 je i polovište dužine BC, jer smo tako i crtali srednicu. Dakle, s obzirom da je P1 polovište dijagonala, zaključujemo da je ovaj crveni četverokut paralelogram. Pa ako je on paralelogram, onda ova dužina BD i dužina P2C su paralelne jednako duge. S obzirom da je P2C sukladan dužini AP2, zaključujemo da je AP2 i BD također moraju biti paralelne jednako duge i sad ćemo promatrati četverokut ABDP2. Taj četverokut, već smo već pokazali da ove dvije stranice su paralelne jednako duge, onda mora biti paralelogram. Pa ako je on paralelogram, onda je jasno da je AB paralelno sa P2D, odnosno sa P2P1, što smo i morali pokazati, i da je P2P1 u stvari dvostruko kraći od AB. Evo, tako smo dokazali poučak o srednici trokuta. I ta svojstva srednice trokuta ćemo imati na umu prilikom rješavanja zadataka. Zadačić dokaži da srednice trokuta dijele trokut na 4 sukladna trokuta. Evo, ovdje sam ja povukla sve 3 srednice, dakle to su dužine koje spajaju polovišta trokuta, i na taj način smo dobili 4 mala trokutića i idemo vidjeti što za njih znamo. Dakle, skicirali smo trokut i njegove srednice. Kada iskoristimo poučak koji smo upravo spomenuli, a koji kaže da je srednica trokuta duplo kraća od odgovarajuće stranice, evo što dobijemo. Znači da je ova srednica duplo kraća od ove, pa je B pola njena duljina, ova je C pola, ova je A pola. I sad ako gledamo ove ovdje 4 mala trokutića, sva 4 imaju potpuno iste stranice A pola, B pola, C pola, pa po SSS zaključujemo da su oni sukladni. Evo ga, ovo je bilo vrlo jednostavno jer smo koristili poučak o srednici trokuta. Težišnica trokuta. Rekli smo da je to dužina koja spaja vrh trokuta s polovištem nasuprotne strane trokuta. A sad ćemo vidjeti kako glasi poučak o težištu trokuta. Težišnice trokuta sjeku se u jednoj točki koja se zove težište. Težište dijeli svaku od težišnica u omjeru 2:1 računajući od vrha ka stranici. Dakle, u ovom poučku isto imamo dvije važne stvari. Jedna kaže da se sve težišnice sjeku u jednoj točki, koju ćemo zvati težište, a druga stvar je to jako važno svojstvo težišta koje kaže da svaku težišnicu dijeli u omjeru 2:1 računajući od vrha ka stranici. Krenimo sa dokazom. Nacrtat ćemo još jednu težišnicu, TA, i presjek te dvije težišnice označiti sa T. Sad nam je preostalo pokazati da ta točka T zadovoljava ovo svojstvo, da ove dvije težišnice dijeli u omjeru 2:1, i ne samo to, nego i da kada bi povukli treću težišnicu, da bi ona prošla kroz tu istu točkicu. Sa D i E označit ćemo polovišta dužina AT i BT. Dakle, ove dužine AT i BT ćemo prepoloviti i njihova polovišta označit sa DE. I promatrati četverokut, ovaj ljubičasti DEP1P2. Da vidimo što znamo o tom četverokutu trenutno.
dužina P1, P2, srednica je velikog trokuta. Zašto? Pa to ona je nastala tako da smo spojili polovišta stranica. Pa ako je ona srednica, onda znamo po ovom poučku koji smo malo prije dokazali da mora biti paralelna sa stranicom AB i duplo kraća od AB. Dalje, dužina DE, srednica je trokuta ABT. Zašto? Pa zato što je to spojnica polovišta ovih ovdje dužina. Pa dužina DE zadovoljava svojstvo da je paralelna sa AB i duplo kraća od nje. Kada te dvije činjenice koje smo sada shvatili spojimo u jedno, jednostavno vidimo da su P2, da je dužina P2 P1 paralelna dužini DE i da su jednako duge. To znači da je taj četvorokut ljubičasti koji smo promatrali u stvari paralelogram. Pa, kako je to paralelogram, njegove dijagonale se raspolavljaju. Tu smo sada dobili da je DT jednako dugo kao TP1 i samim tim, a znamo da je T bilo polovište od AT, da su ove tri dužine AD, DT, TP1 jednako duge, što znači da točka T dijeli ovu težišnicu u omjeru 2:1 od vrha A ka stranici. Potpuno analogno zaključujemo na ovoj drugoj težišnici da je te polovište dužine P2E, pa dijeli ovu težišnicu DB u omjeru 2:1. Da vidimo dalje. Dakle, to je ono što sada znamo. Dakle, imamo ovu točkicu T koja je na presjeku ove dvije težišnice i pokazali smo da je jednu i drugu dijeli u omjeru 2:1. E sad, ponovimo isti postupak za druge dvije težišnice, znači za težišnicu TB i težišnicu TC. Ja sad to ovdje neću crtati jer bi bila pre šarena slikica i ne bi baš puno toga vidjeli, ali zamislimo da potpuno isto stvar radimo za težišnicu TB i težišnicu TC. Njihov presjek označimo sa T1, sve potpuno analogno zaključujemo i dolazimo do toga da točkica T1 dijeli obe ove težišnice koje smo promatrali u omjeru 2:1 od vrha ka stranici. I što sad imamo? Imamo da točka T1 dijeli, znači, ovu ovdje dužinu P2 u omjeru 2:1, znači točka leži na težišnici i dijeli u omjeru 2:1. Iz ovog drugog dijela isto, da točkica T1 leži na toj težišnici i dijeli u omjeru 2:1, a naravno da samo jedna točka može zadovoljiti to svojstvo. Ukoliko leži na istoj dužini i dijeli u omjeru 2:1, možemo zaključiti da je T jednako T1. Evo, time smo dokazali da se zaista sve tri težišnice sjeku u jednoj točkici i da ta točka, težište, zadovoljava svojstvo da dijeli svaku težišnicu u omjeru 2:1. To ćemo zapamtiti, bit će nam korisno. Primjer 2. Dokaži da težišnica trokuta dijeli trokut na dva dijela jednakih površina. Idemo to dokazati, skiciramo trokut i jednu njegovu težišnicu. Evo je TC, ovo je polovište dužine, C pola su duljine ovih malih stranica. S obzirom da ja moram, pok to su ta dva trokuta koja smo dobili, lijevi i desni, dokazati da oni imaju jednake površine, prisjetimo se da je površina trokuta osnovica puta pripadna visina kroz 2, evo one obe imaju iste osnovice, to lijepo vidim, C pola, i sad ćemo nacrtati visinu na ta dva trokuta. Spustit ćemo okomicu iz točke C na pravac AB. Dužina CN je visina na osnovicu P2B, to je očito, ali je dužina CN i visina na osnovicu AP2. Ovaj trokut je tu pokutan, njegovu visinu bi dobili tako da produžimo stranicu i spustimo okomicu. Dakle, riječ je o dva trokuta koji imaju istu visinu i istu osnovicu, pa je jasno da su njihove površine jednake i time smo dokazali to svojstvo. Visina trokuta, rekli smo da je dužina određena vrhom trokuta i točkom u kojoj okomica iz tog vrha sječe na suprotnu stranicu. Tu drugu točku nazivamo nožište visine. Evo, ovdje sam ja označila sa Q, ona se dakle zove nožište visine.
Da vidimo kako glasi poučak o ortocentru trokuta. Kaže, pravci na kojima leže visine trokuta sjeku se u jednoj točki koju zovemo ortocentar trokuta. Kao i sve do sada dokazat ćemo i ovu tvrdnju. Vrhovima trokuta ABC povucimo paralele s njihovim stranicama. Dobivamo trokut koji ćemo značiti sa A1, B1, C1. Sva tri nova mala trokuta koja smo dobili ovdje vani, vidite ih, imaju iste kutove kao ovaj trokut od kojeg smo krenuli. Riječ je o kutovima s paralelnim kracima. Zašto? Ako promatramo ovaj ovdje kut, takve iste kutiće imamo i ovdje jer su ti krakovi paralelni. Primjerice, ovaj i ovaj, dakle ovaj krak je paralelan sa ovim, a ovaj krak je paralelan sa ovim. Isto tako, ukoliko promatramo betu, onda imamo betu tu, tu i tu. Dakle, jasno je da ova četiri mala trokutića koja sad tu imamo, imaju dva ista kuta, pa je i treći kut jednak. Dakle, riječ je o istim kutovima, ali osim što imaju iste kutove, svaka dva imaju i jednu stranicu isto. Recimo, pogledajmo ova dva, evo stranica A im je zajednička, isti kutovi, ili ova dva, stranica C im je zajednička, isti kutovi. U svakom slučaju, po KSK mogu zaključiti da su svi ti trokuti sukladni sa ovim početnim trokutom ABC od kojeg smo krenuli. I jasno je da onda oni moraju imati sukladne stranice. I evo sad vidimo da je ovo B, B, C i tako dalje. Dobro, ok. Dakle, točka C smo sada dobili da je u stvari polovište ove stranice ovog velikog trokuta, jer ovdje imamo C i ovdje imamo C. Pa kad iz tog polovišta povučemo okomicu, to je u stvari simetrala dužine A1, B1, a na toj simetrali leži visina trokutića kojeg smo promatrali na početku. Analogno je sa drugom stranicom. Ako uzmemo, vidimo da je B polovište, ova visina MB u stvari leži na simetrali stranice tog velikog trokuta, ali mi znamo da se simetrale stranica sjeku u jednoj točkici i tako smo pokazali da je u stvari presjek ovih pravaca na kojima leži visine, koje su u ovom slučaju ujedno i simetrale stranica ovog velikog trokuta, se sjeku u jednoj točkici. Evo, tu imamo novi pojam, dakle pojam ortocentar trokuta, i to je trokut, znači, to je, pardon, točka u kojoj se sjeku pravci na koje leže visine u trokutu. Idemo malo samo pogledati ove posebne slučaje. Ukoliko imamo pravokutan trokut, gdje će se nalaziti ortocentar? Dakle, ovo bi bila visina na hipotenuzu. Ako idemo vući visinu na katetu, recimo ovu, što je visina na tu katetu? Pa ovo u stvari je to druga kateta. I obratno, visina na ovu katetu je ovo, i gdje se u stvari nalazi ortocentar pravokutnog trokuta, nalazi se u vrhu pravog kuta. Da vidimo kod tupokutnog trokuta, ukoliko želim povući visinu na ovu ovdje stranicu, iz ovog vrha trebam povući okomicu, jasno je da prvo moram produljiti stranicu i onda tek vući okomicu. I evo, na ovu nam je lako, možemo direktno, i još ovu produljimo i povučemo okomicu. Evo, okomice su se, odnosno ti pravci, su se zaista presjekli u jednoj točkici. To će biti ortocentar. Ovdje je važno primijetiti, recimo kod tupokutnog trokuta, taj ortocentar se nalazi van trokuta. I ne samo to, točkica ortocentra nije presjek visina. Ovo su visine. Visine su ovo podebljane dužine, nego je presjek pravaca na kojima leže visine. Dakle, zaključimo. Svaki trokut ima četiri karakteristične točke. To su središte trokutu opisane kružnice, središte trokutu upisane kružnice, ortocentar i težište. Još u 18. stoljeću je Euler dokazao da se središte trokutu opisane kružnice, ortocentar i težište nalaze na istom pravcu, i zato se taj pravac naziva Eulerov pravac. Zgodno je znati tu činjenicu. A mi idemo na primjer.
koji kaže: odredite polumjer upisane i opisane kružnice jednako straničnom trokutu duljine stranice A. Povucimo simetralu stranice ovog trokuta. No međutim, kad smo povukli ovu simetralu stranice, što smo još ovdje povukli? Ovaj pravac je ujedno i simetrala ovog gore kuta, jer je trokut jednako straničan. Dalje, na ovoj simetrali nalazi se visina trokuta. Jel tako? Jer je ovo okomica. I težišnica. Zašto? Pa zato što spaja polovište sa nasuprotnim vrhom. Dakle, sve se nalazi u jednom. Ovu visinu mi lako izračunamo po Pitagori. To ste još u osnovnoj školi računali. Dakle, visina je hipotenuza na kvadrat, a na kvadrat minus a pola sve na kvadrat. To malo iskvadriramo i parcijalno korinujemo i dolazimo do toga da je visina jednako straničnog trokuta a korijena iz 3 kroz 2. To smo zaključili po Pitagori. Ukoliko nacrtamo još jednu simetralu i još jednu, što će se dogoditi? Dakle, dogodit će se to da je u ovoj točkici se nalazi središte našem trokutu opisane kružnice, središte upisane kružnice, ortocentar i težište. Dakle, jednako straničan trokut je prekrasan i sve četiri karakteristične točke se nalaze u jednoj točkici. Pa kad je to tako, što nam govori ta činjenica? To znači, iz činjenice da je točka S težište ovog trokuta, mi znamo da onda ona visinu dijeli u omjeru 2:1. Dakle, ovaj veliki R polumjer trokutu opisane kružnice je u stvari 2/3 visine, dok je mali R 1/3 visine. Visinu smo gore već izračunali, pa evo odgovora na pitanje u zadatku kako možemo izračunati polumjer opisane kružnice i polumjer upisane kružnice u jednakostraničnom trokutu ukoliko znamo duljinu njegove stranice. Ovo nam je dosta važno, dakle, činjenica da je visina a korijena iz 3 kroz 2, da je polumjer opisane kružnice 2/3 te visine i polumjer upisane kružnice 1/3 te visine, i to ćemo jako često koristiti u zadacima. Dakle, zašto je to tako? Pa zato što je ova točkica ujedno i težište trokuta. I evo za kraj 5 zadataka koje ćete probati riješiti. Pozdrav od vaše profesorice za danas.